Thank you.
Obitelj obljud, da sad moj dobro prošlo, jest. Ovo nije bilo, samo gospod ne slavirano za ovo za čeva. Jest. Nije ovo, on je ovo islam, jesu, da ovo islam. Pa da, ovo je. Napraviti dobro, a da potrebno živi prvi. Duži period. Nego uvijek taj, za ovo